Господа! Ай, жена, смеемся. Laudetur Jezus Kristus. Semper laudetur. Danas nam je poseban dan. Retrovizoru je 18. rođendan. A ujedno je ova naša posljednja misija. Pa, što imamo sve danas? Pa započet ćemo sa brojem pi. Dan broja pi. Znaš li ti kojeg se to datuma održava? 14.3. Da, 14.3. Znaš li zašto? Zašto? Pa jer je 3.14 prve znamenke broja pi, a pošto nema smisla da je 3.14 jer 14. mjesec ne postoji, onda je 14.3. Logično. Imamo video o tom, pa pogledajte. Dan pi obilježavamo 14. ožujka svake godine. U našoj školi ćemo ga obilježavati cijeli tjedan nizom aktivnosti i radionica o ovom nadasve zanimljivom broju. Učenici će na nastavi matematike i u sklopu izborne nastave iz informatike međusobno surađivati i proučavati broj pi na različite načine. Rješavanjem zagonetki, zadataka i kreirajući web stranicu posvećenu ovom broju. Sasvim slučajno, istog smo ponedjeljka obilježili i Papin dan, koji se inače slavi 13. ožujka. Ove godine slavi se već 9. obljetnica Papina pontifikata. U školi se to organiziralo na način da jedan dio učenika drugog B razreda, zajedno s profesoricom Lorenom Đurina, na satima povijesti predstavio svoje izrađene plakate o Papi Franji i papinstvu, općenito svim ostalim razredima. Uz to, velečasni Krunoslav Siroglavić organizirao je aktivnost u kojoj su sudjelovali dvojica predstavnika svakog razreda, te su upoznati sa 16 značajnih papa kroz povijest. S načinom odabira pape, odnosno konklavom u kojoj su na kraju i sami sudjelovali i birali papu. 20. ožujka imali smo duhovnu obnovu, na kojoj su sudjelovali svi učenici naše škole. Duhovnu obnovu su vodili velečasni Krunoslav i duhovnik Ivica. Pa pogledajte video. Petog travnja naše su djevojke stigle u Poreč na državno prvenstvo iz košarke. Nažalost, obje utakmice su izgubile, iako su se do kraja borile. Ukoliko se želite više informirati, možete potražiti članak na stranici škole. Za vrijeme spomenutih praznika, točno 19. travnja, naši su učenici dočekali raseljene osobe iz Ukrajine koji su se smjestili nedaleko od Slatine. U posjet Požege došli su na poziv požeškog biskupa Monsignora Antona Škorčevića. Posjetili su katedralu Svete Terezije Avilske, crkvu Svetog Lovre, Dijecezanski muzej te odgojno-obrazovni centar gdje smo se s njima sreli. Na 31. državnoj smotri Ledrano, koja se održala u Vodicama, nastupili su naši učenici pod vodstvom profesora Pavlića. Školski list predstavila je urednica Helena. Maturantica Rahela sa svojim radom Zemljanom Ada nastupila je u kategoriji samostalni novinarski radovi. Dok su Mata i Magdalena dospjeli na državnu razinu zbog svoje radijske emisije Obleti po jeziku. 28. travnja u školi smo imali proglašenje pobjednika foto natječaja knjiga kao prostor slobode. Održan je kratki program koji je predvodila knjižničarka Manuela Polak, a profesorica Vera Cuže Abramović objasnila je kriterije vrednovanja. Pobjedila je fotografija učenice Katarine Musić, pa evo ovim putem čestitamo. Dan koji naša škola slavi u posebnom duhu je Dan otvorenih vrata. Ove godine se održao 29. travnja, a specifična tema je bila Septem Artes Liberales. O čemu se točno radi možete pogledati u reportaži Marije i Laure na našem YouTube kanalu. Kao svečana proslava 15. obljetnice osnutka naše škole, 2. svibnja održana je svečana akademija u dvorani Svete Tereze Avilske. Program su obogatili učenici brojnim nastupima, scenskim, glazbenim, filmskim i izričajnim. Si lutka mala, pa ne sutiš još smisla. Detaljni izvještaj napisao je profesor Pavlić na našoj web stranici, a osim toga sve točke, glazbene, scenske te govori dostupni su na našem YouTube kanalu. Petak 6. svibnja naši srednjoškolci posjetili su Voćin. Sudjelovali su na misiji koju je predvodio biskup. A tamo su ih dočekali odmor i okrepa. Osim mise, postojale su i sportske igre poput povlačenja užeta i slično.
A ono što je možda još i važnije je to da su 6.5. naši učenici 4. B razreda, mi imali maturalnu večer. Najvažnije. To je to od nas za vas, danas i za uvijek. Kao voda teče. Eto Jezus Kristus. Semper laude. Danas je... Kamelja patris. A za vrijeme... Ne mora biti tako glasno. Ajde, može. U petak šestak si. Ja. Znači... Laudetur Jezus Kristus. Semper laude. A slušat! Dobro. E, da! Woo!